Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije u gradovima diljem Hrvatske organizira informativno-edukativna događanja pod nazivom Regionalni dani EU fondova, a sve kako bi se javnost informirala o korištenju fondova Europske unije. U kojem dakle pokušavamo govoriti o europskim fondovima, o mogućnostima i prilikama koje oni pružaju, kako bi se oni koji još uvijek o tome razmišljaju ili sanjaju, ohrabrili jednostavno i prijavili svoje nekakve buduće projekte i povukli sredstva Europske unije. Dakle, to je osnovna smisao, ideja, osvješćivanje dakle, građana, osvješćivanje poduzetnika, općina, gradova, županija, dakle, da još bolje i kvalitetnije koriste europske fondove. 16. grad u kojemu su organizirani regionalni dani EU fondova je Petrinja u Sisačko-moslavačkoj županiji. To je grad koji je prepoznao potencijal financiranja svojih projekata preko europskih fondova. To je naša šansa. Grad Petrinja ima svoj proračun koji je 70 milijuna kuna, on je sam sebi svrha, sad je 370 milijuna i to daje jednu snažnu poruku i ne samo grada Petrinje, nego komunalnih poduzeća, komunalca svoga, ali ne samo komunalca, nego i komunalnog poduzeća Privreda gdje povlači 431 milijun kuna. Regionalni dani europskih fondova prava su prigoda da se svi bolje upoznaju s EU fondovima koji Hrvatskoj stoje na raspolaganju, a koji nude brojne mogućnosti financiranja projekata. U prilog tome da ljudi sve bolje prepoznaju benefit financiranja projekata preko europskih fondova, govori i podatak o sadašnjoj iskorištenosti raspoloživih sredstava. Reći ću samo da je 1. siječnja 2017. godine, dakle na početku mandata ove vlade, bilo 9% ugovorenih projekata od 10,7 milijardi eura, a mi smo sada na 6,8 milijardi eura, odnosno 63% dakle ugovorenosti ukupne alokacije. Želim napomenuti dakle da je do kraja 2020. godine rok za ugovaranje, a za provedbu svih projekata je do kraja 2023. godine. U sklopu regionalnih dana EU fondova u Petrinji održana je panel rasprava na temu Razvoj Petrinje kroz fondove Europske unije, tijekom koje su predstavljene iskustva tog grada u pripremanju projekata koji se financiraju europskim novcem. Kako je rečeno, to je šansa koju je Petrinja na vrijeme prepoznala te je uspjela pripremiti više milijunske projekte čija je realizacija u tijeku. Na terenu se vidi da je interes za novcem iz europskih fondova velik, budući on nadilazi raspoloživa sredstva. O tome koliki interes govori činjenica da smo mi već do sada, znači početkom 2019. godine, raspisali više od 90% raspoloživih sredstava. Od toga je ugovoreno nešto više od 60% svih raspoloživih sredstava, isplaćeno 30%. Cijenimo da ćemo u ovoj godini, obzirom na veliki interes koji vlada, uspjeti zapravo raspisati sva raspoloživa sredstva i veći dio njih i ugovoriti i do 2023. kada moramo isplatiti zapravo posljednji raspoloživi euro, u konačnici imati 100% iskorištenje. Na regionalnim danima EU fondova održanima u Petrinji za potencijalne, ali i postojeće korisnike sredstava iz europskih fondova, održano su i stručna predavanja te radionice. Ovom su prigodom predstavljeni i novi financijski instrumenti za poljoprivredu i ruralni razvoj u obliku malih kredita u vrijednosti do 50.000 eura. Gdje su kamatne stope od 0,1 do 1%. Znači gdje u biti naši korisnici u Hrvatskoj, poljoprivrednici se zadužuju, se mogu zaduživati manje ili isto kao njihovi kolege u Europskoj uniji, što do sad nije bila praksa. Hrvatska agencija za malo gospodarstvo, inovacije i investicije je odradila u zadnje dvije godine preko 2.500 ugovora gdje je plasirano hrvatskim poduzetnicima u onom baš realnom sektoru oko 2.5 milijarde kuna bespovratnih sredstava. Iz Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije ističu kako Hrvatsku nakon 2020. godine očekuju nova sredstva. Hrvatskoj je na vidiku već novih 10 milijardi eura, dakle za sljedeće financijsko razdoblje 2021-2027. I samo se treba dobro pripremiti, imati dobre projekte, imati dobre dakle, ideje, bilo dakle poduzetničke, bilo dakle od strane naših poljoprivrednika, OPG-ovaca i siguran sam da će u sljedećoj financijskoj perspektivi biti još veća zainteresiranost i još kvalitetniji projekti i još puno sredstava povučeno iz europskih fondova. Sljedeći regionalni dani EU fondova kroz 2 tjedna planiraju se održati u Krapini.